Što je cistosarkom? Rijetki tumor dojke koji se najčešće javlja kod žena srednjih godina, cistosarkomski rast je ras koji nastaje i stanica koje čine tkivo dojke. Iako su ti tumori najčešće benigni, ponekad imaju sposobnost da rastu u okolne strukture i udaljene dijelove tijela. Diagnoza tumora oslanja se na uzimanje uzorka iz mase, a liječenje se fokusira na uklanjanje abnormalnog tkiva dojke. Smatra se da se tumor cistosvrkoma formire u stromalnim stanicama dojke. Ove stanice čine tkivo dojke i mogu rasti i dijeliti se kao odgovor na visoke razine hormona u krvi, kao što su estrogen ili progesteron. Iz nepoznatih razloga, u rijetkim slučajevima te stromalne stanice mogu početi umnožavati na neregulirani način, a čak mogu upasti u okolne strukture ili se prošriti na udaljene dijelove tijela. Ovaj neregulirani rast stromalnih stanica uzrokuje razvoj tumora cistosrkoma. Faktori rizika za razvoj tumora cistosrkoma su slabo shvaćeni. Tumori se obično pojavljuju u žena u 40. godinama. Često žene koje kasnije razvijaju tumor imaju bolest koju je teže liječiti. Poznato je da rijetko genetsko stanje poznato, kao li fraumeni sindrom uzrokuje ovu vrstu tumora. Konačna diagnoza tumora cistosvrkoma prhilode ovisi o uzimanju biopsije mase i pregledu pod mikroskopom. Sam tumor može biti otkriven pregledom dojki, kliničkim pregledom dojke od strane ovlaštenog liječnika ili mamografijom radiografski postupa koji se koristi za traženje abnormalnosti u tkivu dojke. Nakon što je masa identificirana, može biti ili biopsirana uklanjanje malog dijela tumora, ili se može odmah potpuno ukloniti. Liječenje tumora cistosvrkoma prhilode usredotočuje se na njegovo kirurško uklanjanje. Stručnjaci za operaciju dojke pažljivo uklanjaju tumor, pazeći da se ukloni sve abnormalno tkivo tumora. Resektirano tkivo se obično šalje patologu koji može pregledati margine kako bi osigurao da je cijeli tumor uklonjen. Prognoza pacijenta koji boluje od tumora cistosarkomska filode ovisi o brojnim čimbenicima. Mnogi od tih tumora su benigni, što znači da se po prirodi ne infiltriraju u okolne strukture niti se šire u udaljene dijelove tijela. Prognoza kod ovih pacijenata je obično dobra, iako se mora pratiti za buduće ponavljanje bolesti. Ako je tumor maligan, što znači da ima sklonost širenju u različite regije, postizanje izlječenja od bolesti je teže. Ovi pacijenti mogu zahtijevati kemoterapiju ili radijacijsku terapiju kako bi se potpunije iskorijenio tumor.